prikazan nam je Gerberov nosač sa zglobovima u točkama B, E i F. Analitičkim postupkom potrebno je odrediti dijagrame unutarnjih sila. Kako se radi o primjeni analitičkog postupka, u ovom slučaju ćemo elemente podijeliti tako da ih dijelimo od zgloba do zgloba. Ono što prvo moramo napraviti, to je pravilno napraviti od podelemenata takve sustave, odnosno takve podsustave, da mogu preuzeti opterećenje, te na mjestima gdje se nalaze zglobovi, gdje smo u stvari rastavili podelemente, dodati ležajeve u kojima će se stvoriti reakcije, te iste te reakcije samo sa suprotnim predznakom prebaciti na susjedne elemente. Idemo vidjeti kako primijeniti tu teoriju. Imamo cijeli sustav Gerberov nosač. Ako smo rekli da dijelimo od zgloba do zgloba, to znači da smo podsustav podijelili od A do B sa pripadajućim opterećenjem, od B do E sa pripadajućim opterećenjem, od E do F i od F do G. Ovdje namjerno u ovom prvom koraku nisu dodani ležajevi. Sada kada dodamo one ležajeve koji nam se direktno pojavljuju, to su ova 4, u sustavu AB što imamo? Imamo samo jedan ležaj. To je mehanizam, nije nosivi sustava koji može preuzeti opterećenje. Sustav od B do E je isto mehanizam, ali ima 2 pomoćna ležaja. Sustav EF nema niti jedan ležaj, znači potrebno ga je dodatno definirati, a podsustav FG je jedini definiran i on je prema svim pravilima konzola. Samim tim jedino u tom dijelu nam je sve riješeno i ne smijemo nadodati ništa. Pravilo koje vrijedi kaže da na mjestu gdje se nalazi zglob po vertikali dodajemo ležaj. Nije nikad definirano na koju stranu dodajemo ležaj, tako da ležaj smijemo dodati ili jednom elementu ili drugom elementu po toj vertikali, znači ili ne sa jedne i sa druge strane. Kojem elementu ćemo dodati i to koji ležaj ovisi o tome što je definirano. Ako je na vertikali ispod zgloba F već definirano da nam je element FG konzola statički određen osnovni jednostavni sustav i to ne smijemo poremetiti, jasno je da po vertikali od F tu moramo dodati ležaj. Na primjer, dodali smo pomoćni ležaj. Ovo je i dalje mehanizam. Znači, tu sad moramo dodati još jedan ležaj i u pravilu kako imamo na krajevima mogućnost, dodajemo ležaj po vertikali ispod E. Ovdje ćemo dodati jedan nepomoćni ležaj, tako da smo dobili prostu gredu EF. Kako smo i prethodno napomenuli, ukoliko smo po vertikali dodali jedan ležaj, po istoj toj vertikali na drugom elementu ne smijemo nadodati ništa, jer smo već ispunili taj uvjet. Ukoliko po istoj toj vertikali ovdje ne smijemo nadodati ležaj, onda sada dalje pokušavamo riješiti što unutar ovog sustava treba napraviti da bi sustav postao statički određen i da bude jedan od 3 osnovna tri osnovna sustava, konzola, prosta greda ili greda sa prepustom. Jasno je da sada jedan od dva ležaja, da bi sustav postao statički određen, mora biti nepomični. U sljedećem koraku mi smo sada definirali da je ovo jedinstveni sustav takav kakav je. Ali po vertikali od B je jasno prema definiciji rečeno da ili jedan element mora dobiti ležaj ili drugi element. Kako ovdje ne smijemo nadodati ništa da se ne bi poremetila trenutno stanje kako je, da je to statički određen sustav, ležaj nadodajemo u točki B. Koji ležaj? Nepomični, da bi sustav AB bio prosta greda. Sada kada smo riješili sve ležajeve i sve je jasno, na svim onim ležajevima koji su nadodani, ne koji su promijenjeni, promijenjen je ovaj ovdje, znači ali tu ne dodajemo ništa, nadodajemo par reakcija. Zašto par? Mi ćemo na svakom od ovog podsustavu dobiti neke reakcije, ali po toj vertikali dodajemo par tih reakcija, odnosno sila,
koje moraju biti suprotnog smjera da bi se međusobno poništile, jer na mjestu točke B ne postoji sila, na mjestu točke E ne postoji sila, na mjestu točke F ne postoji sila i ne smijemo poremetiti ako ove sile odredimo, a ne prebacimo na susjedne elemente i to sa suprotnim predznakom. Sljedeće, osim ovih reakcija na koje moramo voditi računa kada svaki put sustav rješavamo, to je redoslijed rješavanja. Jako je bitno da ne pretpostavimo da ćemo podsustave rješavati prvi, drugi, treći i četvrti, zato što u ovom pravilu da odlučimo to rješavati tako, nakon određivanja reakcije RB prebacili bi ovu drugu reakciju na susjedni element, međutim kada bi rješavali sada ovaj sustav, mi ne bi mogli reakcije sa ova dva elementa nigdje prebaciti, a mi ova dva sustava povezujemo sa ovim parom sila. Znači, mi moramo odrediti prethodno EF da bi mogli odrediti RE i RF i da bi tek njih mogli prebaciti na ovaj donja dva podsustava BE i FG. Tako da redoslijed rješavanja se utvrđuje prema tome koji element se mora riješiti prvo da bi se reakcije mogle prebaciti na susjedne elemente i u pravilu je to recimo uvijek prosta greda. Znači, proste grede ili ukoliko postoji neka druga kombinacija elemenata, onaj element od kojeg nakon što odredimo reakciju moramo prebaciti na susjedni element i tu u stvari radimo poveznicu na mjestu gdje smo u stvari rastavili podsustav. U sljedećem koraku svaki dio rješavamo, ali napominjemo da prvo moramo riješiti prostu gredu AB, zatim prostu gredu EF, zatim gredu sa prepustom BE i konzolu FG. To radimo na način da svaki podsustav rješavamo pojedinačno, ali na kraju ćemo vidjeti kako ih crtamo. Svaki podsustav smo prethodno obradili i znamo riješiti. Prosta greda AB. Ono što je u ovom slučaju stvarno jednostavno, to je određivanje reakcija. Kako je jednoliko kontinuirano opterećenje u ovom slučaju zadano kao 10 puta 5, zamjenska sila je jednaka površini ovog pravokutnika, znači ovih 10 puta ovih 5. Zamjenska sila dijeli u težištu, znači točno ovdje u težištu pravokutnika i tih 50 kN se dijeli pola na RA, a pola na RB. Kad određujemo unutarnje sile, kod momenata savijanja, kako je to prosta greda, u točki A će moment biti 0, u točki B će moment biti 0, a maksimalnu vrijednost momenta ćemo odrediti sa određivanjem strelice F koja istovremeno služi za konstrukciju parabola drugog stupnja. Ona se računa kao Q puta L na kvadrat kroz 8. U ovom slučaju iznosi 31,25. Što se tiče poprečnih sila, ovo je naša konvencija. Ukoliko smo presjekli tik uz točku A, mjerodavna konvencija će biti prema dolje, RA je prema gori i rekli smo kada pišemo da je VA jednako je, ako je suprotno bit će plus kod unutarnjih sila. Ona je istovremeno jednaka reakciji RA, odnosno 25 kN. Što imamo kod VB? Kod VB možemo uzeti presjek koji uzima u obzir i RA i jednoliko kontinuirano opterećenje ili možemo uzeti ovaj presjek koji uzima u obzir samo RB. U tom presjeku mjerodavna nam je ova konvencija i vidimo da je isto, tako da će biti predznak minus. Sljedeća prosta greda EF, vidimo da je sve isto osim duplo većeg jednoliko kontinuiranog opterećenja, pa će reakcije biti jednake po 50 kN, momenti savijanja se određuju na potpuno isti način te i poprečne sile. Tako da u tom dijelu mislim da nema i niti nije potrebno dodatno pojašnjavati postupak. U sljedećem koraku nam se pojavljuje prvi podsustav na koji prebacujemo reakcije koje smo prethodno odredili. Napominjem da u ovom slučaju i reakcija B i reakcija E su bile usmjerene prema gore. Mi u ovom koraku kada prebacujemo te reakcije na ovaj element koji je trenutno susjedni, moramo promijeniti predznake tako da su sada reakcije usmjerene suprotno na onim mjestima, znači kada su u originalu određene. Dalje,
radimo proračun, tako da promatramo ove dvije reakcije kao dvije dodatne koncentrirane sile. Radimo sumu momenata u točki C da je jednaka nuli i idemo redom zadavati sve što imamo. Hoćemo provjeriti što je napisano. Reakcija B puta 2,5 oko točke C, reakcija B vrti u smjeru suprotnom od kazaljke na satu, odnosno isto koja je konvencija kod reakcija, to ispisujemo kao plus. Zašto kao plus? Zato što izjednačavamo sve sa nulom. Zatim sljedeće imamo 10 puta 2,5 puta 1,25. Zatim oko točke C 100 će nam ići u minus, minus 100 puta 2,5. Kontinuirano opterećenje 20 puta 2,5 puta ova velika sada udaljenost ovih 7,5 i 1,25, znači 8,75. RE puta 10 i nepoznanica na kraju RD puta 7,5. RD će kada sve izračunamo biti jednako 145,83 kN. Isto radimo i sa sumom momenata u točki D. Ono što je tu mjerodavno, ista je konvencija, sve isto radimo, samo što sada prepisujemo doslovno sve od gore, ali mijenjamo predznake i mijenjamo pripadajuće krake do točke D. RB je sada puta 10, 10 puta 2,5, 10 puta 2,5 puta udaljenost od 8,75, sila od 100 kN sada je isto u plusu kao i prethodne, 100 puta 5, sila, odnosno jednoliko kontinuirano opterećenje od 20 puta 2,5 puta 1,25, RE puta 2,5 i nepoznanica RC puta 7,5. Za kontrolu koristimo sumu Fy, nemamo horizontalne reakcije u ležaju C, jer nema horizontalnog opterećenja. Ono što sljedeće radimo unutarnje sile i tu gledamo korak po korak. Kada gledamo ovakvog redu sa pretpostavkom, jasno je da u točki B i u točki E će momenti biti jednaki nuli, jer na tim dijelovima nema opterećenja ako izdvojimo samo te krajeve. U sljedećem koraku moment u C postoji, moment u D postoji jer su tu krute veze, jer su to grede sa prepustima. I ti momenti su isti s lijeve i desne strane jer na tim krutim vezama radimo kontrolu momenata prema vrtnjama. Što radimo tu? Računamo M u C. Za M u C je mjerodavna ova konvencija, sve što ide u tom smjeru će nam biti minus. Na ovom slučaju u tom smjeru ide RB puta 2,5 i ide minus 10 puta 2,5 i tu na dijelu je zamjenska sila i puta 1,25. Taj moment je minus 93,75. Sljedeće, moment u točki 1, slično započinjemo, nešto su drugačije udaljenosti, tako da imamo reakcija B puta 5, zamjenska sila od 10 puta 2,5 puta, to će biti 3,75 i plus RC puta 2,5. Ukupno je to 41,68. Što se tiče momenta u D, uvijek postoje znači dvije opcije, da li ćemo koristiti ovaj presjek ili ćemo koristiti ovaj presjek. Vidljivo je da koristimo onaj presjek koji nam je lakše odrediti, koji ćemo brže riješiti i samim tim to će biti mjerodavna u ovom slučaju ova konvencija, pa imamo RE puta 2,5, 20 puta 2,5 puta 1,25 i time smo odredili sve momente. Dalje, ono što nam dodatno treba za konstrukcije parabola, to je vrlo jednostavan izračun Q puta L na kvadrat kroz 8. Primjenjujemo pripadajuće opterećenje i pripadajuću udaljenost. Zašto piše FBC? Zato što je od točke B do točke C jedno kontinuirano opterećenje, a od točke D do točke E je neko drugo. Što se tiče poprečnih sila, njih određujemo jednostavno redom. Kada presjećemo ovdje, imamo reakciju B. Znači RB djeluje u istom smjeru kao i konvencija, pa nam ide minus RB. Minus RB je jednako minus 25 kN. I to je to. Znači tu sada ono što znamo, ako je ovdje jednoliko kontinuirano opterećenje, dijagram momenata će biti parabola drugog stupnja, a dijagram poprečnih sila će biti neki pravac.
Samim tim ako je ovdje pravac, onda tu sad dalje ne možemo reći da je konstantno ili da je VB jednako do neke točke, nego sljedeće određujemo u točki C. Ono što radimo u točki C jeste da gledamo VC lijevo i VC desno. VC lijevo zanemaruje RC, VC desno uzima u obzir i RC. Pa VC lijevo uzima u obzir prethodno dobivenu vrijednost i ono što je novo je 10 puta 2,5 zamjenske sile. Znači tu smo presjekli i trenutno smo zanemarili reakciju C. Pa smo dobili da je tu minus 50. Kod VC lijevo ono što je novo je samo RC, tako da prepisujemo prethodno dobivenu vrijednost, znači ovo doslovno prepišete i dodajete novu silu. Ta nova sila je RC, pa ćemo dobiti da je to 54,17 kN. U ovom slučaju možemo reći, s obzirom da nema jednoliko kontinuiranog opterećenja i nema niti jedne druge sile do točke od 100 kN, na tom dijelu će biti konstantna poprečna sila do točke V1 lijevo. Zašto ponovo u točki 1 računamo lijevo i desno? Što postoji koncentrirana sila, čiji utjecaj moramo gledati prije i poslije da bi bio vidljiv taj skok sa djelovanje sile u dijagramu poprečnih sila. Pa računamo V1 desno. Kod V1 desno ono što radimo je da prepisujemo prethodno dobivenu vrijednost i dodajemo silu od 100 kN i odredili smo minus 45,83 koja je jednaka sve do VD lijevo, znači skroz do ove točke. U VD desno prepisujemo prethodno dobivenu vrijednost i dodajemo samo ono što je novo. Novo je reakcija u D. I sada nam je ostalo još odrediti V u točki E. V u točki E ovdje nam nedostaje RE, znači tu samo ono će biti jednako RE. Zašto je plus? Zato što kad ovdje presječem i gledam samo ovaj ovdje dio, ovo mi je mjerodavna konvencija i samim tim znači ovaj i ovaj dio znači nam djeluju suprotno pa će biti plus. Ono što bih još samo htjela naglasiti zašto se sada ovaj dio to ne uzima u obzir, zašto sada ovaj komad od ove sile se ne uzima, zato što je ovo jednoliko kontinuirano opterećenje, da želimo od ovog dijela gdje presjećemo uzeti površinu Q puta L, ovo L je doslovno 0, tako da zato se ovaj dio ne uzima, nego samo čista direktna koncentrirana sila koja je u kilonjutima. U kilonjutima po metru na tako malom dijelu se jednostavno zanemaruje, uzima se kao 0. Odredili smo treći dio, idemo na četvrti. Četvrti je konzola. Kod konzole smo ponovo prebacili reakciju F kao utjecaj od susjednog elementa i rečemo konzolu standardno. Ono što je tu karakteristično da uvijek u onoj točki u kojoj upeti leže računamo prvo momentu G i to uvijek iz sume momenta na tu točku. Momentu G onda određujemo iste jednadžbe na sljedeći način. Ako nam je ovo mjerodavna vrtnja, RF puta 2,5, 20 puta 2,5 puta 1, 25. I ono što je moglo biti jasno, ako zamislimo sada tu neku točku, ove aktivne sile djeluju suprotno, odnosno suprotno smjeru kazaljke na satu, MG mora djelovati u smjeru kazaljke na satu, pa je ovaj preznak već bio i očekivan. Kada izračunamo, odredili smo da je MG 187,5. Ono što ja svaki puta napominjem, da ako je ovdje plus, to samo znači da je ova vrtnja momenta točna. To ne znači da MG koji crtamo na mjestu točke G će ići prema dolje. Ne, to provjeravate iz vrtnje momenta, ali ovo samo znači da smo dobro pretpostavili smjer. Što se tiče drugih reakcija i sume momenata na točku F odredit ćemo RG. Imamo utjecaj od zamjenske sile, imamo utjecaj od momenta od G-a, nemamo utjecaj od RF-a, zato što nam prolazi kroz tu točku pa nema udaljenosti, ne radi moment i određujemo da će nam RG biti 100 kN. Horizontalne reakcije upetom ležaju neće biti jer nema horizontalnih sila i iz kontrole zaključujemo da nam sve zadovoljava. Ono što je sljedeći korak to je odrediti momente i poprečne sile na tom dijelu. Napominjem da je M u F 0, to je jasno, a M u G će biti jednako minus MG reaktivno, odnosno ovdje nedostaje jedan mali znak jednako je,
jednako je minus 187. Zašto? Zato što kada mi presjećamo ovdje i gledamo samo taj dio sa momentom, mjerodavna nam je ova konvencija. Kada smo napravili presjek, gledamo opterećenje i podsustav, da tako kažemo, onu stranu na koja nam se nalazi desno, onda je uvijek mjerodavan kontrakonvencija, odnosno lijeva. I ako MG dijeli u istom smjeru kao i konvencija, bit će predznak minus. Vidjet ćemo kad to nacrtamo da će nam sve zadovoljiti kontrola. Ovo nam je strelica F. Od poprečnih sila imamo jednu silu u FG i jednu silu u G od RG-a. I tu smo sve riješili. Idemo crtati dijagrame. Ono što je zanimljivo to je da crtamo dijagram onako kako smo ih rješavali. Pa prvo crtamo one unutarnje sile koje smo dobili na prostoj gredi AB. Da bi mogli nacrtati, prethodno smo odredili FAB i crtamo taj dio. Što se tiče poprečnih sila, imali smo tu na početku jednih 25, drugi 25 i ta prosta greda je gotova. Drugi dio koji smo računali je bio od E do F. Tu je bila ponovo parabola drugog stupnja. Dolje je potpuno isto kao i prethodno izgledao ovaj dio. Ono što sada slijedi, što je zanimljivo, to je da kada crtamo dio koji smo treće rješavali od B do E, nam se sve nekako lijepo krene slagati i sve nekako dobija smisao i sve se međusobno povezuje sa prethodnim. U tome i jeste ideja ovog raščlanjenog načina rješavanja i podsustava, da kada svaki dio koji ste računali posebno, ali ste prebacivali reakcije, kada krenete slagati zajedno, sve jednostavno se uklapa. Tako vidimo da se sada sve lijepo poklopilo i u dijagramu momenata i u dijagramu poprečnih sila. I zadnji dio nam je ostala konzola, tu smo imali parabolu drugog stupnja, te smo imali dio pravca i ono što sada samo još trebamo pogledati, to su nam ove vrijednosti predznaka, utjecaj sila i oznake da su sve ovo što smo imali parabole drugog stupnja.